아멘 토이 전화했어. 모인이 예스. 아멘. 좋아. 주라스코. 아, 배치. 그렇구나, 띠어와. Da malo udađi. Biće komisa kad je snimao s našom put od... Da udađi. Ja, nosim! To je tu, evo desno. Ali neće, evo. Pa ja, zato što je reš maksima, ali idi na drugu stranu. Pa ba ih za, vidiš. Pazi, nešto aha, nije okej. Okay. Nešto, nešto nije okej, okay, što gori. Ti su sve dobro uradio. Svon prst ovaj ovdje ljubo tu. Što je radio?